Dobro, stigli su dijelovi, to je lageri, na jednoj zadnjoj osobini, znači samo njih mijenjamo, nisu isti, različiti su, isto kao i ovi, ova dva semeringa, kako god. Ovo su stari, koji se čuju. Ovo su novi, koji su tihi. Oznake su... Ajmo ovako sa starih oznake pročitati. Znači, ovaj sa širom unutarnjim dijelom je 6003RS, 17 mm promjer unutarnje rupe, a ovaj čijem je 15 mm promjer unutarnje rupe je 6202RS. Dobro, znači uži je 15255. Znači 15 je unutarnji promjer, 25 je vanjski i 5 je visina, to je debljina, a ovaj širi je 17, 25, 5. Znači 17 unutarnji promjer, 25 vanjski i 5 debljina semeringa. Znači lager stavljamo s unutarnje strane, a s vanjske će onda ići semering. A prije toga ćemo, naravno, kuglični ležaj. Da, prvo to moramo sprovesti preko. Kabela i osovine. Malo ćemo to uljiti. Čekić će nam kasnije trebati. Thank you.
Evo ga još malo. Nadajmo se da su kablovi unutra preživjeli. Ovo zaslužuje pauzu. Dobro, sad je lager na osovini. Sad ćemo prevući poklopac motora. To je, prvo ćemo ga malo očistiti. Dosta je prljavo ovo sve zapravo. Dakle, kad se koristi ženina četkica za zube, čuda se daju napraviti i očistiti. Dobro. Evo. Stavit ćemo maticu s donje strane da u nju se upremo. Dobro. Dobro, primio se lager. Malo ćemo staviti silikonskog spreja. Dobro, to je bilo malo više nego sam planirao. Nema veze, neće moći biti. Ak je preživio sve one snjegove, kiše, lokve itd. Preživit će joj. I sad ćemo još nije skroz sjeo. Ovdje se može vidjeti kroz rotor, to jest ovaj stator, pošto to stoji na osovini, a guma s kotačem se vrti, guma s velom se vrti oko njega. No ovdje uglavnom kroz ovo se može vidjeti da je skroz sjeo. Na svoje mjesto lager, ak ćete to sami raditi, vidit ćete bolje nego što sad ja ovdje vidim. Sad je na redu semering. Ja na turli. A neka ćemo isto malo sprejati da lakše sjedne. Isto mora preko osovine i kabela, ali on je gibak, pa će puno lakše preći preko. Jao, nisam ga valjda potrgao, nisam. Pazite da ga ne potrgate. E sad će biti zanimljivo ga vratiti. Unutra. Mogu se ja nešto deblje uzeti.
That's what she said. Dobro, to je to.